Ovih dana je ispod radara prošla jedna važna informacija. Naime, 4. srpnja, možda jedan simboličan datum kada jedna od najvećih svjetskih nacija, radi se o Americi, slavi Dan nezavisnosti, Hrvatska je EU poslala službeno pismo da bude malo manje nezavisna, da bude malo manje suverena. A radi se o službenom pismu namjere ulaska u europski tečajni mehanizam ERM2. Dakle, to pismo je poslalo hrvatsko Ministarstvo financija, a radi se o jednom preduvjetu za ulazak u eurozonu. Događa se ono što se događalo mnogo puta do sada, bez kvalitetne javne rasprave, bez da se ta tema raspravila u Hrvatskom saboru, ovdje je ministarstvo odnosno Vlada donijela odluku da će Hrvatska ući u eurozonu. Razlog ulaska u eurozonu oni pravdaju navodno boljim standardom, bolje ćemo živjeti kada umjesto kuna budemo imali eure. Međutim, sve objektivne analize govore da su sve zemlje koje su ušle u eurozonu gospodarski stagnirale odnosno standard je pao. I onda se postavlja pitanje zašto uopće Hrvatska želi uvesti euro. Razlog je jednostavan, a nije ekonomski. Radi se o tome da će Hrvatska s tim eurom biti u raljama EU malo više nego što je danas. Ili možda da vam bude jasnije, što mislite da li bi Velika Britanija mogla izaći iz EU, da li bi se mogao dogoditi Brexit da je Velika Britanija uvela euro? Ja ću reći ne, ne bi mogla. Samim tim što je Velika Britanija sačuvala svoju britansku funtu, ona je omogućila ovo što se danas događa. Omogućila je izlazak Velikoj Britaniji, Ujedinjenom Kraljevstvu iz EU. I ovim putem ja pozivam sve institucije Hrvatske države, a posebno pozivam našu predsjednicu Kolindu Grabar Kitarović, koja je ostala gluha i nijema po pitanju Istanbulske konvencije, koja je ostala gluha i nijema po pitanju Marakeškog sporazuma i migrantske krize. Neka ovaj put glasno i jasno kaže svoj stav vezano uz uvođenje eura. Neka kaže što misli. Ili će možda opet za par mjeseci u svrhu kampanje doći k sebi pa reći pa možda bi ipak trebalo razmisliti, možda na euro ne odgovara. Dakle, ovim putem iz najvišeg doma Hrvatskog sabora pozivam predsjednicu da hrabro kaže svoj stav o euru, kaže svoj stav o gubljenju suvereniteta i na ovaj način. Neka ne šuti kao što je šutila po pitanju Istanbulske konvencije, zapravo i nije šutila, sami znamo da je podržala Istanbulsku konvenciju. Neka ne šuti kao što je šutila po pitanju Marakeškog sporazuma i ona je pokušala obmanuti hrvatsku javnost sa svojim neodlaskom u Marakeš, a zapravo ga je podržavala. A čemu se čuditi kada je u zadnji čas naša predsjednica odlučila da uopće ne ide na visoku funkciju NATO pakt? Čemu se čuditi u Hrvatskoj državi kada je premijer do prije par dana nadao se napustiti Hrvatsku državu kao i 300.000 hrvatskih građana i nadao se nekoj visokoj funkciji u EU, konkretno u Europskoj komisiji. Pa ja mislim da nas zapravo od našeg premijera Plenkovića i od Kolinde Grabar Kitarović više ništa ne može iznenaditi. A ono što je ključno ovdje reći, zapravo uvijek govorimo o igrokazu SDP-a i HDZ-a. Meni je drago da danas svi znaju da su HDZ i SDP, točnije Plenković i Milanović, koalicija u Europskom parlamentu. I to je premijer evo nedavno priznao i naglas je rekao. Dakle, socijalisti i pučani su koalicija. I pripremaju tu istu koaliciju ovdje. Istu koaliciju pripremaju i u Hrvatskoj, koja je zapravo i dogovorena. Ja ću evo postaviti jedno pitanje svima onima koji gledaju ovu sjednicu. Nek mi kažu postoji li iti jedna razlika u politici Zorana Milanovića, Andreja Plenkovića i Kolinde Grabar Kitarović? Ja ću reći ne postoji. Radi se o istovjetnoj politici koja je gospodarski gleda isključivo prema EU, interesima EU, a ne hrvatski interes. A kada govorimo o suverenosti, zanemaruje suverenost naše države. Zanemaruje sve atribute suverenosti pa i našu hrvatsku kunu. Dok su hrvatski suverenisti na hrvatskoj političkoj sceni, a tu će biti jako dugo, hrvatsku kunu ćemo braniti, odnosno nećemo je pustiti.